A sada Vlada. Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji, na početku još jedne emisije A sada Vlada. Naš današnji gost je ministar Josip Aladrović, ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Ministar Aladrović, u terase kafića su konačno otvorene u ponedjeljak. Evo, šećući malo i tu po središtu Zagreba, zapravo je vidljivo da su ljudi jedva dočekali i da su terase praktično pune. Stječe se dojam da je zapravo situacija normalnija nego li je bila dok smo bili u svemu zatvorenome. E sad, ono što naravno najviše brine ugostitelje, ali i ne samo njih, je nastavak mjera kojima zapravo im pomažete kako bi preživjeli. Idu li te mjere, na koji način, u kojem obimu, evo prošao je 1.3. Tako je, dobro ste primijetila, moram i osobni dojam izraziti, dakle također može se primijetiti da se nekako vraća, ako to možemo tako reći, život u normalu, odnosno postoji i ekonomski efekt i epidemiološki efekt, pozitivan efekt ovog relaksiranja, i to se može vidjeti na nekakvim sitnim svakodnevnim sitnicama. Ono što je bitno, da imamo konzistentnu politiku kako zatvaranja, tako i popuštanja mjera. Od 1.3. su otvorene terase. Možda ne toliko značajan ekonomski efekt, ali sigurno jedan efekt koji ima utjecaj i na mentalno zdravlje ljudi i na psihologiju, a i na kraju krajeva i na buđenje optimizma pred dolazak ljepšeg vremena, pred dolazak turističke sezone u nekim krajevima Republike Hrvatske, naravno intenzivnije. Tako da, jedan set mjera, i kada gledamo posljednjih nekoliko mjeseci, vrlo uspješno smo to prebrodili. Naravno, mi očekujemo da će u sljedećem periodu rasti procijepljenost, da će dolazak lijepog vremena zaustaviti ili ograničiti na kraju krajeva kretanje virusa, i da će to sve i s epidemiološke, ali i s ekonomske strane imati pozitivne efekte na hrvatsko društvo. Vezano za mjere kao takve, ekonomske mjere, moram istaknuti da je od 1.3. dakle, mi se nalazimo u 13. mjesecu kontinuiranih ekonomskih mjera prema našim poslodavcima, prema našim radnicima, prema svima onima koji stvaraju dodanu vrijednost i na kraju krajeva čine hrvatsku ekonomiju. Mjere kao mjere smo najavili prošli tjedan, dakle radi se o mjeri za očuvanje radnih mjesta vrlo sličnog opsega i obujma kao što je to bilo i u mjesecu siječnju i mjesecu veljači. Danas je sjednica Upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i tada će i službeno biti donesen dokument na temelju kojih će naši poslodavci moći ostvarivati svoja prava, odnosno radnici ostvarivati svoja prava na nadoknadu plaća. Mi očekujemo brojke slične brojkama koje su bile u veljači i siječnju. Što se tiče same isplate za siječanj, sada smo na nekakvih 500 milijuna kuna. Očekujemo da će taj iznos biti između 600 i 650 milijuna kuna kada se pribroje i fiksni troškovi, odnosno naknada fiksnih troškova svima onima koji su bili zatvoreni u veljači. I nastavljamo i u ožujku, dakle i sa mjerama za očuvanje radnih mjesta i sa mjerama naknade fiksnih troškova, jer to je ono što čuva esenciju, što sada već sa povijesne distance možemo reći da na kraju krajeva čuva ekonomiju. Sve to ima pozitivne utjecaje na ekonomsko kretanje u Hrvatskoj, na očuvanje radnih mjesta, odnosno očuvanje tržišta rada kao takvog, i opet kažem, sa vremenske distance možemo reći da smo u tome uspjeli. Kasni li se i dalje sa isplatama, posebice fiksnih troškova, i kako će to izgledati sada kad je ipak ova grana djelatnosti koja je najglasnija zapravo bila, ugostitelji, kad su ipak otvoreni barem u smislu terasa? Pa ono što je terminološka razlika, dakle mi smo u 1. i 2. mjesecu imali zatvorenost, administrativnu zatvorenost pojedinih objekata, i s obzirom na to, pozivajući se na taj dio dokumenta koji Upravno vijeće Hrvatskog zavoda za zapošljavanje donosi, svi su imali pravo. Sada pravo će ostvarivati oni koji imaju pad prihoda, međutim, realno gledajući, vrlo teško je očekivati da će naši ugostitelji moći samo sa radom terasa nadoknaditi pad prihoda da on bude manji od 40%. Mm-hmm. Tako je. Stoga, kombinacija mjera za očuvanje radnih mjesta, kombinacija zajedno sa mjerama za fiksne troškove, dakle u kojem Vlada pokriva i dio fiksnih troškova,
i prihoda koji će oni ostvariti. Smatramo da će ih učiniti dovoljno rezistentnim da mogu dočekati sezonu, tople vrijeme i buduće vrijeme na način da mogu normalno ili barem približno normalnom poslovati. Jako je bitno da se uz konzumaciju naravno ekonomskih mjera i svi pridržavaju i epidemioloških mjera koje je propisao stožer, jer nam to jamči za budućnost bolje kretanje virusa, odnosno uspješniju borbu sa pandemijom kao takvom. Mi smo osigurali novac za mjesec ožujak, pratit ćemo situaciju epidemiološki kao što je već godinu dana, pratimo iz dana u dan i na temelju toga ćemo donositi i ekonomske zaključke. Ali sad u ovom trenutku je prerano govoriti o tome koji će biti trend ekonomskih mjera u sljedećem vremenu, međutim ja želim i ovdje naglasiti, 13 mjeseci smo uz naše poduzetnike, 13 mjeseci smo u jednoj intervencionističkoj politici od strane Republike Hrvatske prema poduzetnicima, prema ekonomiji u cjelini, najsnažnijoj intervencionističkoj politici u zadnjih 10, 20 ili 30 godina i mi ćemo to činiti sve dok bude potrebno da hrvatska ekonomija se oporavi. Hoće li se otvoriti prostor, razmišlja li se uopće o tome u vladi da se udovolji nekim drugim zahtjevima ovih grana koje su primarno bile potpuno zatvorene u smislu poreznog rasterećenja, smanjivanja PDV-a koji stalno traže ili na neke druge načine jednokratnim pomoćima da im se nadoknadi dio dobiti, dakle da li uopće ima prostora za to sada? Pa cijelo vrijeme je jedan omjer pravilne fiskalne politike i fiskalne odgovorne politike ekonomske intervencionističke politike na snazi. Dakle, mi cijelo vrijeme tu pokušavamo, trudimo se i uspijevamo u pravilnim omjerima tih politika i to je ono što je bitno. Dakle, ne možemo zanemariti činjenicu da postoje i drugi sektori, da postoje čitav niz drugih korisnika državnog proračuna čiji također zahtjevi moraju biti udovoljeni, odnosno čijim potrebama i obvezama prema njima moramo također pristupati odgovorno. Da li je moguće ići sa dodatnim sredstvima? Ja bih rekao da u ovom trenutku to nije oportuno, da to nije nešto što možemo se obvezati. Naravno, ovisno o situaciji, i dalje ćemo voditi razgovore sa različitim udrugama od Hrvatske udruge poslodavaca, Hrvatske obrtničke komore, Hrvatske gospodarske komore, udrugom ceha ugostitelja. U pravilu iz tih razgovora uvijek se izrode konstruktivne ideje i na temelju tih konstruktivnih ideja lakše je svima donositi odluke, kako nama kao vladi, tako i na kraju krajeva ugostiteljima, odnosno cehovima koje oni predstavljaju. Ono što je bitno iz konteksta porezne politike, a PDV je vrlo često spominjan, dakle ja se mogu složiti da različite diferencirane stope PDV-a mogu imati utjecaj na konkurentnost određene grane u srednjem ili dugom periodu. Međutim, ono što smo isticali u razgovorima, dakle više nas ministara iz ekonomskih resora, pitanje PDV-a nije trenutno najbitnije pitanje. Iz jednog jednostavnog razloga što smo do sada imali praktički 3 ili 4 mjeseca jedne obustave rada u kojoj stopa PDV-a je bila irelevantna. Dakle, ukoliko vi nemate prihoda, ukoliko nemate prometa, tada i taj porez na dodanu vrijednost postaje irelevantan kao subjekt o kojem se razgovara. Međutim, slažem se da u srednjem ili dugom periodu diferencirane stope PDV-a mogu utjecati na konkurentnost određene grane. I to je nešto o čemu ćemo sigurno razgovarati i unutar Vlade Republike Hrvatske, ali i sa različitim udruženjima. Još jednom napominjem, dakle, mi smo u kontinuiranom kontaktu sa svima, svi ministri, od ministra Ćorića, ministra Marića, ministrice Brnjac i mene osobno, tako da ja vjerujem da ćemo i dalje zajednički, radeći sa udrugama, radeći sa cehovima, stvoriti dodatnu i otpornost ekonomije, ali i formirati sustav na način da svima bude dobro, odnosno da ekonomija kao takva
preživi i bude snažnije nakon ovoga. Ma, malo ćemo proširiti priču zapravo od ugostitelja, jer ovo sve vas pitam u kontekstu toga da nam je turistička sezona praktično na vratima, za mjesec dana je Uskrs i to uvijek označava zapravo početak turističke sezone, naravno onaj predsezonski dio. Koliko će država moći pomoći, dakle, investirati naprosto u taj turistički sektor da uopće budu u stanju pripremiti dobru turističku sezonu? Ovo su sad trenuci kad zapravo velike, primjerice, hotelske kuće uzimaju, angažiraju sezonske radnike. Dakle, svi se poremećaj i svih vrsta lančana onda mogu očekivati u cijelom sektoru. Tu imamo kompletan ovaj segment i povremenog prijevoza i turističkih agencija koje su u velikom problemu. Dakle, nije to pitanje samo ugostitelja. Znači, planirali se, dakle, i postoji li taj manevarski prostor možda i kroz fondove Europske unije da se zapravo tim ljudima pomogne u pripremi sezone? Mi smo fondove Europske unije kao izvor sredstava koristili i za dio postojećih mjera. Zapravo u ovoj godini koristimo isključivo fondove Europske unije, odnosno REACT-EU, kao nekakav alat pomoću kojih sufinanciramo na kraju krajeva i očuvanje radnih mjesta i fiksne troškove. Vezano za turizam, dakle, ako gledate hoteljarski dio, hoteljarske kuće, uh-huh, dakle, sve one koji pružaju usluge smještaja, i ako gledate i putničke agencije i povremeni prijevoz, to su sve grane koje su od 3. mjeseca 2020. godine do 3. mjeseca 2021. cijelo vrijeme su ekonomski suportirane. Dakle, i taj ekonomski suport, još jednom naglašavam, će se nastaviti dogod bude potrebe da rezistentnost tih dijelova ekonomije bude značajna. Ono što su naši podaci do kojih smo došli na kraju krajeva i informacije do koje smo došli iz razgovora sa navedenim udrugama, dakle, oni se svi pripremaju za sezonu, aktivno se pripremaju za sezonu, i ono što je jako bitno, sadašnji pokazatelji te sezone su pozitivni. Mi očekujemo da će ona biti znatno snažnija nego prošle godine. Nadamo se, naravno, što bliže da će biti po ekonomskim efektima 2019. godini, i ukoliko to tako bude, a mi se zaista nadamo da hoće. U tom slučaju sam siguran da će svi ovi sektori naći svoje mjesto pod suncem i da će se očuvati djelatnost svi. Naravno, uvijek kada imate neku manje zastupljenu granu ili određeni dio unutar tih sektora, poput putničkih agencija, ne možemo uvijek ispuniti sve zahtjeve koje se stavljaju pred nas. Međutim, i tu, i kod putničkih agencija i kod svih onih koji se bave priređivanjem nekakvih zabavnih, kulturnih ili sportskih događaja, event, a svjesni smo da takvi postoje, odnosno da se događaji zbog epidemiološke situacije ne mogu odvijati, tražimo još dodatne načine kako bi ih suportirali. To je jednostavno nešto što je dio našeg svakodnevnog posla u ovom trenutku. Pribojavali su se pomalo svi da će 1. ožujka relaksacijom mjera zapravo i smanjivanjem pomoći od strane države doći do velikog otpuštanja i da će krenuti opet značajno rast broja nezaposlenih. Kakva su ove sekunde kretanja na tržištu rada? Kretanja na tržištu rada su iznad očekivanja. Ako to mogu sažeti u jednu rečenicu, sad ću obrazložiti i zašto. Dakle, mi smo imali taj prvi udar oko 1.3. je krenuo prošle godine, dakle 25. veljače, ako se ne varam, je identificiran prvi zaraženi, i tada su se već počele događati disrupcije na tržištu rada, kako kod nas, tako i u svim emitivnim tržištima, dakle i u svim tržištima s kojima smo mi ekonomski izrazito povezani. Ono što sada vidimo na tržištu rada, nemamo još kompletne podatke sa 1.3. što se tiče samih osiguranika Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje ili nezaposlenih što se tiče Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Dakle, tu uvijek imamo nekoliko dana kašnjenja zbog administrativne obrade. Međutim, ono što možemo pratiti na dnevnom nivou, ne očekujemo da će biti bilo kakav značajniji pad. Dapače, mi smo kroz pandemiju u određenim sektorima imali značajan rast zaposlenih. Koliko god to djeluje sad nestvarno na neki način, međutim, ono što možemo vidjeti da u određenim granama poput građevinarstva imamo oko 7000 osiguranika više, da u IT industriji, tehnološkom dijelu imamo 2000 osiguranika više, to su sve poslovi koji nose u sebi visoku dodanu vrijednost. Tako da određeni dijelovi ekonomije su iskoristili pandemiju
kako bi osnažili svoje poslovanje, ali postoje i ovi malo prije spominjani dijelovi ekonomije na koje je to ostavilo značajan utjecaj. Uz mjere, uz sve ovo što vlada čini intervencionistički, ja sam siguran da nikakvih disrupcija na tržištu rada neće biti. Ako gledamo s druge strane potražnju za radom u ovim mjesecima kada počinju i pripreme za turističku sezonu, ona je značajno viša nego što smo mi očekivali i ona je viša nego što je na kraju se pokazalo da je realizirana prošle godine. Tako da taj sezonalni efekt koji k nama dolazi, a mi u pravilu imamo ili na 31.8. ili na 39. najznačajniji broj, odnosno najviši broj zaposlenika u godini, sada možemo vidjeti taj rast, ta krivulja rasta za sad ide trendovima kakvim smo se nadali, koje smo očekivali i mi zaista ne očekujemo da će tu doći do značajnijih poremećaja. Moram se još osvrnuti na, vi ste rekli kako su očekivanja bila na tržištu rada da ćemo imati izrazito velik broj nezaposlenih. Dakle, mi smo od početka pandemije u konstantnom medijskom pritisku određenih dijelova oporbe, određenih ekonomskih analitičara, nazovimo ih tako, koji su predviđali krah tržišta rada, koji su predviđali, pa neki čak i priželjkivali crne prognoze. Međutim, ništa od toga se nije dogodilo. Dakle, mi imamo određeni blagi porast nezaposlenosti, međutim, broj zaposlenih je gotovo na istom nivou kao što je bio ranije. To je jedan pozitivan efekt. Drugi pozitivan efekt, imamo rast plaća. Dakle, mi u proteklom periodu, u pandemijskoj godini, imamo rast plaća 2,7%. To je prilično neočekivano, gotovo pa kao neki mali fenomen. Pa ja bih se složio s vama da je to gotovo kao fenomen, međutim, jedan dio je taj fenomenološki, a drugi dio je taj što je ispravna ekonomska politika zapravo rezultirala određenim rastom plaća. Dakle, imamo zadržavanje zaposlenosti i rast plaća, a možemo reći, ja mogu otvoreno reći da smo mi očekivali ili blagi pad ili zadržavanje plaća na istom nivou. Pojedinci tvrde da je to rezultat rasta plaća u javnim sektorima. Međutim, ako gledate sektorski s druge strane, ako gledate da rastu plaće u prerađivačkoj industriji 5,6%, ako se ne varam, ako rastu plaće u informacijama i komunikacijama, ako rastu plaće u građevinarstvu, ne možemo to povezati sa javnim službama. Ono gdje u javnim službama najznačajniji rastu plaće, to vam je sektor zdravstva i socijalne skrbi. Dakle, oni koji su najizloženiji bili pandemiji, što je očekivano, dakle, da zbog toga ima veći broj prekovremenih sati, da je trošak rada viši i na kraju krajeva da taj rast plaća je opravdan. Međutim, svi ti pozitivni ekonomski efekti od zadržavanja broja osiguranika, odnosno broja zaposlenih, od rasta plaća su nešto što je u koliziji sa svim predviđanjima koje smo imali u prošloj godini i zato možemo reći da smo apsolutno zadovoljni koje rezultate su polučile naše ekonomske politike. Ministre Aladrović, evo sad kad ste spomenuli rast plaća, to je nužno malo poguralo i ovu indeksaciju mirovina. Čini mi se u ponedjeljak, prekjučer, je upravno vijeće donijelo odluku u skladu sa statističkim podacima. Mirovine će rasti. Neznačajno, ali mic po mic. Tako je, da. Mirovine će rasti. U proteklom mandatu su mirovine rasle nešto više od 12%, najniže mirovine nešto više od 15%, dakle jednim dijelom zbog indeksacije, drugim dijelom zbog mirovinske reforme koja je provedena u proteklom mandatu. Sada imamo indeksaciju 0,56% upravo iz ovog razloga koji ste vi spomenuli, s obzirom da i rast plaća je jedan od efekata u matematičkoj formuli. Da, rast cijena se nije dogodio, što su zapravo svi očekivali, ali plaće su pogurnule indeksaciju. Očekivanja su zapravo bila drugačija, međutim, ovaj rast plaća je gurnuo indeksaciju prema 0,56% i to je nešto što mogu reći u ovim trenucima da možemo biti zadovoljni. Naravno, to nije snažan rast, to nije rast kakav su na kraju krajeva i naše udruge umirovljenika očekivali i kakve su umirovljenici očekivali, međutim, u ovim pandemijskim uvjetima realno očekivano bilo je
jako teško očekivati nešto više. Naravno, druga indeksacija koja dolazi u drugom dijelu godine je u pravilu nešto snažnija, tako da očekujemo uz sve ove pozitivne ekonomske efekte koji će se dogoditi, nadamo se da će ona biti nešto izraženija. Kada govorimo o indeksaciji, samo da ponovimo za naše umirovljenike, to nikad nije zgorega dovoljno puta ponoviti, dakle, kad će se obračunavati, kada mogu očekivati na svojim isplatama da bude vidljiva ta indeksacija? Dakle, u pravilu indeksacija se događa u početkom trećeg mjeseca, kao što sad možemo vidjeti odlukom Upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, zbog toga što Državni zavod za statistiku mora objaviti službene podatke. Kako taj hodogram aktivnosti ide, u trećem mjesecu je obrada, dakle u četvrtom mjesecu na isplati, uskrsnica za treći, i se isplaćuju i za ostaci za prvi i drugi mjesec, indeksacija za treći, dakle isplata oko 10. četvrtog, naravno nekima nešto ranije. Ministre, kad govorimo već o tome, vi ste sami u svojim istupima indeksaciju vezali i uz moguću isplatu COVID dodatka umirovljenicima. Umirovljeničke udruge zaista tu unisono traže. Jeste li uopće do sada išta ispregovarali i kad se može očekivati odluka oko toga? Pa ja bih htio samo malo vratiti se unatrag opet. Dakle, početkom pandemije svi smo znali da ekonomska situacija je vrlo neizvjesna. Međutim, ono što smo tvrdili prvi dan i što tvrdimo i danas, mirovine i socijalna davanja nisu upitna, nisu sporna. Mi mirovine nismo korigirali, neke zemlje su išle čak i u tom smjeru. Međutim, Hrvatska kao odgovorna vlada, kao odgovorna država je zaštitila onaj najnezaštićeniji sloj građana. Mirovine su ostale na razini na kojima su bile i sada se očekuje određena indeksacija. Zahtjev s kojim su pred nama se pojavili već početkom pandemije i Sindikat umirovljenika Hrvatske i Matica umirovljenika Hrvatske i Hrvatska stranka umirovljenika ide u smjeru toga da se isplati određeni COVID dodatak. Ono brojčani pokazatelji koje su oni stavili pred nas govore o tome da je trošak, bruto trošak takvog načina isplate oko 1.100.000.000 kuna. Ja moram naglasiti da uz indeksaciju koja postoji, dakle, za koju su i neki od ovih aktera očekivali da će biti iznositi nula, da taj iznos nije realan. Međutim, s obzirom da smo odgovorni, mi smo za stolom sa Maticom i sa sindikatom i razgovaramo o eventualnim modalitetima. Ja očekujem da ukoliko bude dobra volja s druge strane da se može postići određeni dogovor, međutim ne bih prejudicirao ishod tih sastanaka. Sutra imamo novu seriju sastanaka, odnosno novu seriju razmjene podataka, razmjene stavova i mišljenja, i to je nešto što još uvijek kao ideja je na stolu, ali da li će se dogoditi, mislim da je u ovom trenutku prerano spekulirati. Moramo biti svjesni da s obzirom da se radi o više od 1.200.000 naših građana, da svaki financijski efekt i najniži ima izrazito velik efekt na proračun. I to je ono čega trebamo biti svjesni. Neke države EU-a su se odlučile na isplatu takvih dodataka iz razloga o kojima i mi sada diskutiramo, dakle povećanih troškova života uslijed pandemije, ali neke zemlje i nisu se odlučile. Tako da mi smo u ovom trenutku u razgovorima i svako prejudiciranje ishoda tih razgovora bi bilo s moje strane. Postoji tu i ta politička komponenta, a to je da idu lokalni izbori. Umirovljenici su nekako navikli da ih se uvijek malo počasti pred izbore. Hoće li to biti u korelaciji sa isplatom COVID dodatka? Pa evo, mi razgovaramo o tome od 4. mjeseca prošle godine. Sad su se ti razgovori istina intenzivirali, pogotovo naravno inicijativom udruga koje zastupaju umirovljenike, i to je sasvim logično. Međutim, ja u korelaciju ne bih dovodio niti... Mislim, zavio oni kad treba raditi pritisak. Pa to da, to se možemo složiti, međutim, politička korelacija sa bilo kojim ekonomskim mjerama bi bila, bilo bi zapravo izrazito neodgovorno uzimati trenutno u obzir. I još samo na kraju, kratko, dakle, zapinje malo sa nacionalnom mirovinom. Dakle, premali broj ljudi se javlja. Vi ste zapravo tu planirali i rezervirali i puno veća sredstva, međutim, do sada, čini mi se, tek oko 3.000 krenule su prve isplate. Kako se, je li se taj proces išta ubrzao? Što se tiče nacionalne naknade,
naknade za starije osobe, dakle mi smo planirali do kraja godine ima 19.000 korisnika. Ja još uvijek vjerujem da će se to dogoditi. Uh-huh. Dakle, nismo niti tada planirali da će oni svi podnijeti zahtjeve, na kraju krajeva i realizirati zahtjeve u mjesecu siječnju ili veljači. Sada imamo oko 3.500 korisnika, ima još oko 1.500 zahtjeva koji čekaju dodatnu uh-huh. dokumentaciju. Po meni dostupnim zadnjim informacijama nešto više od 1.000 zahtjeva u mjesecu veljači koji nisu ni obrađivani za mjesec siječanj, tako da vidjet ćemo podatke i kretanje tijekom godine. Ono što se mora naglasiti oko nacionalne naknade za starije osobe, dakle da je to prvi put da je ona uvedena. Oko 20 godina slušamo o to, toj nacionalnoj naknadi, nacionalnoj mirovini, nekoj formulaciji koja će zaštititi one najsiromašnije i one koji su bez ikakvih primanja, a iz čitavog niza društvenih, socioloških i ekonomskih razloga povijesnih. Mi smo to kao vlada prvi učinili. Ja ne želim bježati od toga da ukoliko određene zakonske regulative, pa i po pitanju isplate, da li putem pošte, da li putem banaka i slično, ukoliko bude trebalo doraditi taj zakon, apsolutno smo tu za svaku konkretnu i korektnu sugestiju, ali idemo pričekati još da vidimo kakav će biti priljev korisnika i tada ćemo sigurno moći bolje donositi i značajnije donositi odluke. Evo, neka i ovo bude poziv svima onima koji možda i nisu sigurni da li imaju pravo ili ne, da provjere, ili ako sad slušaju djeca, unuci, neka provjere da li imaju pravo. Dakle, zaista bi bilo najlošije da oni koji imaju pravo ga ne ostvare, naprosto nisu bili upoznati s tim da imaju pravo. Tako. Kako mi kolokvijalno zovemo nacionalna mirovina, odnosno nacionalna naknada za starije. Hvala vam lijepa, nažalost vrijeme nam je isteklo za ovo jutro. Hvala vam. Poštovani slušatelji i gledatelji, s nama je danas u emisiji bio ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Josip Aladrović. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota. Ostanite i dalje uz HRT. A sada Vlada.